Pozdrav svima. Tema druge vježbe iz osnova automatizacije je modeliranje elemenata sustava automatskog upravljanja. Na predavanjima smo obradili kako se modelira serijski RLC krug. Pričali smo općenito o modeliranju električnih sustava, pa nakon toga i mehaničkih i elektromehaničkih. A danas ćemo na ovoj laboratorijskoj vježbi odsimulirati ponašanje jednog RLC kruga. Za podsjetnik, ovdje imamo ispisane diferencijalne jednadžbe, odnosno došli smo na predavanjima i do prijenosne funkcije, pa ćemo ukratko samo to ponoviti. Serijski RLC krug, dakle, modelira se temeljem Kirchhoffovog zakona za napone, gdje imamo uspostavljenu ravnotežu ovog elektromotorne sile, odnosno naponskog izvora, uvod T i padovi napona na ovim pasivnim elementima, dakle R puta I, LDI po DT za zavojnicu i UC. Ako zamijenimo ovu struju na dva mjesta u izrazu 2.1 sa Ohmovim zakonom za kondenzator, dakle I je C, DUC po DT, onda se dobije diferencijalna jednadžba drugog reda koju smo ovdje ispisali, LC, druga derivacija UC po DT na kvadrat plus RC DUC po DT i plus UC jednako U. Dakle, kako se ovo dobije? Jednostavno, derivacija struje, ako uvrstimo derivaciju ovog napona UC i C, to postaje druga derivacija i ovdje imamo samo uvrštavanje R puta C DUC po DT. Dakle, na predavanjima smo to prošli i nema potrebe sad razjašnjavati to u detalje. Ono što smo isto napravili, iz ove diferencijalne jednadžbe smo izračunali prijenosnu funkciju, što će biti jedan od pripremnih zadataka za ovu vježbu, pa evo samo za ponavljanje kratko, znači LC UC druga derivacija od T, pišemo ovaj skraćeni oblik deriviranja, plus RC UC derivirano od T plus UC od T jednako U od T. Dakle, za doći do prijenosne funkcije potrebno je primijeniti Laplaceovu transformaciju. Kad računamo prijenosnu funkciju, početni uvjeti su jednaki nula, pa onda druga derivacija UC postaje množenje sa S na kvadrat. Dakle, S kvadrat UC od S, pri čemu UC pišemo sad velikim slovima u odnosu na mala slova u vremenskom području, pa ovdje imamo RCS UC od S, jer se radi o prvoj derivaciji, plus UC od S jednako U od S. Ako izlučimo UC od S s lijeve strane, ostane 1 plus RCS plus LCS kvadrat jednako U od S. I ako stavimo u odnos UC i U, dakle podijelimo recimo sa U od S i sa ovim u zagradi, dobije se prijenosna funkcija G od S jednako UC od S kroz U od S jednako 1, to je ostalo na desnoj strani, a u nazivniku je ovaj tu izraz 1 plus RCS plus LCS kvadrat. Dakle, ova prijenosna funkcija je, kad se uvrste konkretni zadani parametri RC, nekakav skalar, znači tu imamo zadane u pripremi za vježbu parametre, R je 25 ohma, L je 20 mH, C je 50 mikrofarada, znači to će biti nekakve konkretne vrijednosti ovisne o frekvenciji, dakle Laplaceovom operatoru S. I ono što mi možemo napraviti je predvidjeti kako će se ovaj naš sustav ponašati. Dakle, kakav će imati odziv, to je ono što je zadano u pripremnom zadatku 2.2. Dakle, na temelju zadanih parametara i izračunate prijenosne funkcije skicirati odziv na promjenu napona U od T jednako 10S od T. Dakle, skokovito na ovaj naš RLC krug ovdje primjenjujemo 10 V u trenutku 0, to znači ova funkcija 10S od T, i pokušavamo predvidjeti kako će se ponašati naš sustav. Ono što nam za ovu vježbu fali je dio predavanja vezan uz temu vremenski odzivi
tipičnih elemenata automatizacije, pa ću vam to ukratko prikazati prije nego što to obradimo na samim predavanjima. Za sustav drugog reda vrijedit će nam jedna opća prijenosna funkcija na koju ćemo nastojati svesti bilo koju prijenosnu funkciju drugog reda. Ja ću je općenito zapisati kao y od s kroz u od s. Pri tome ovaj u i ovaj ovdje od napona nisu isti. I u općem slučaju imat ćemo neki koeficijent pojačanja k kroz 1 plus. Tu ćemo imati sad oblik 2 zeta t s i plus t kvadrat s kvadrat. Ovi parametri zeta i t su za početak zeta relativni koeficijent prigušenja koji će nam zapravo određivati kakva vrsta odziva će biti u ovisnosti o zadanim parametrima. Ukoliko se ovaj zeta nalazi između 0 i 1, što ćete vidjet ćemo u ovom primjeru, imat ćemo upravo takav slučaj, onda će odziv biti sa oscilacijama, nadvišenjem, i moći ćemo izračunati neke karakteristične točke temeljem relacija koje ću vam uskoro napisati. Isto tako ovaj zeta može biti jednak 1, to je takozvani granično-aperiodski odziv kada se oscilacije počnu prigušivati u potpunosti, to je rubni slučaj, i kad je zeta veći od 1 onda nema oscilacija, odnosno odziv se zove aperiodski. Mi ćemo za sad se koncentrirati na ovaj tu slučaj. U tom slučaju imamo dakle nadvišenje oscilacije. Što znači oscilacije u sustavu? Da se energija prelijeva ili premješta iz jednog spremnika u drugi. Pa tako u električnom sustavu imamo dva spremnika L i C i energija se jednostavno prelijeva iz jednog u drugi spremnik. To znači oscilacije sustava. I u ovom slučaju mi ćemo odrediti, znači, koji su ovi parametri. Vidjet ćete u ovom našem primjeru da će taj zeta biti u ovom tu rasponu i formule koje ćemo primijeniti su sljedeće. Dakle, da bi skicirali odziv, potrebno nam je znati koliko će biti nadvišenje tog odziva u postocima i ko uvrstimo to u ovu formulu, 100e na minus pi zeta kroz korijen iz 1 minus zeta na kvadrat, tu ćemo izračunati neku vrijednost, dobit ćemo koliko bi iznosio maksimum tog odziva. Za primjer, ja ću ovdje skicirati, općeniti nekakav y, odnosno ovdje skicirat ćemo prijelaznu funkciju. Prijelazna funkcija bi bio odziv našeg sustava na jediničnu skokovitu pobudu, pa onda recimo, evo ako uzmemo plavu boju, skiciram taj odziv. Odziv sustava drugog reda s nadvišenjem bi nekako ovako izgledao. Kad budemo simulirali sustav, vidjet ćete malo detaljnije kako to izgleda. Iznos stacionarnog stanja, dakle kad se ovo sve istitra, konstantni dio će biti k ako je jedinični step na ulazu. I ovdje ćemo moći izmjeriti koliki je maksimum i koliko je vrijeme tog prvog maksimuma, tm. A ovaj iznos ćemo nazvati ym. Stacionarna vrijednost se označava još sa ys, pa je onda, dakle, sasvim općenito ovo nadvišenje se može definirati kao razlika između maksimalne i stacionarne vrijednosti iskazana u odnosu na stacionarnu vrijednost i prikazana postupno. Dakle, primjerice, ako je k1, a maksimum je 1,2, nadvišenje je onda 20%. Možete jednostavnije, nekima bude jednostavnije iskazati ovo kao omjer, kao što sam ja sad napravio, 1,2 kroz 1 u ovom primjeru. Znači, to bi bilo isto 1,2, oduzmete jedinicu od toga, to je y, x kroz y od s i puta 100. Kako god vam je jednostavnije, koristite bilo koji izraz. I još dodatno, znači, imamo ovo vrijeme maksimuma tm, nakon što smo odredili nadvišenje, formula za vrijeme maksimuma je pi puta t kroz drugi korijen iz 1 minus zeta na kvadrat. I time znamo i kolika će biti brzina odziva,
da li će se dakle sustav vratiti u stacionarno stanje malo prije ili poslije, ovisi o tome koliki je zeta, što je ovaj zeta bliži jedinici, to ćemo prije ući u stacionarno stanje, a što je zeta bliži nuli, to će biti više oscilacija i dulje će trajati ulazak u ustaljeno ili stacionarno stanje. Evo, toliko za ovaj teoretski dio koji nam je potreban da skiciramo sami odziv. Sad ćemo još izračunati koliko je to nadvišenje i vrijeme prvog maksimuma, te ćemo onda prijeći na simulacijski dio. Što se tiče još pripreme za vježbu, znači tu bi trebalo sad još papirnato provesti ove proračune, ja to sad neću raditi, nego ćemo koristiti MATLAB da ovo izračunamo. Ovaj zadatak koji je prikazan 2-3 kao opcionalni, ovdje nećemo sad raditi, koga bude zanimalo može to riješiti naravno, znači primjena fazorskog računa za izračun odnosa napona i struja pri frekvenciji 2000 radijana u sekundi. No, to sad nam nije naglasak, tako da ako bude potrebe javite se pa ćemo i ovaj dio, odnosno zadatak, prikazati. Riješit ćemo to simulacijski na kraju u radu na vježbi. Evo, za početak idemo izračunati ove parametre zeta i t, da vidimo koliko će nam biti nadvišenje i vrijeme prvog maksimuma. Ono što se vidi kao prvo što možemo izračunati, ako se usporedi ova prijenosna funkcija koju smo mi izračunali i ova opća, vidimo dakle da je u ovom tu primjeru koeficijent pojačanja k jednako 1. Isto tako se vidi da je uz s kvadrat imamo t na kvadrat u općem slučaju, a lc je u našem specifičnom, što znači da odmah možemo izračunati iznos ove konstante t kao drugi korijen iz l puta c. Pa ćemo otići u MATLAB i odmah ćemo ubaciti ove zadane parametre. Ja ću to napraviti u novoj skripti. Reći ćemo ovo što je zadano, r jednako 25. L je zadan kao 20 milihenrija, dakle 20 puta 10 na minus treću. I kapacitet kondenzatora C je 50 mikrofarada, odnosno 50 puta 10 na minus šestu. Onda imamo, ovdje možemo napraviti neke sekcije, da bude lakše to izvoditi. Znači, t je jednako drugi korijen sqrt od l puta c. A onda nakon toga, znači ako sad ovo pokrenemo, moramo prvo snimiti. Recimo l02skripta.m. Ako se rano ovo pokrenemo, u MATLABovom radnom prostoru bi trebali vidjeti da je iznos ovog t-a 0,001 ili 1 milisekunda. Ova oznaka t, dakle, možete pretpostaviti da se radi o sekundama kao jedinici. I zadnje, znači, fali nam još zeta, pa ćemo se vratiti na ovaj dio. Znači, zeta, odnosno cijeli ovaj dio 2 zeta t se izjednačava sa rc. Dakle, sve ćemo ovo podići gore. Znači, 2 zeta t je jednako r puta c usporedbom uz koeficijent s, iz čega slijedi da je zeta jednako rc kroz 2t. T smo ranije izračunali, tako da to ćemo samo ubaciti u skriptu. Dakle, r puta c kroz, možete pisati ovako u zagrade, 2 puta t. Ili ono što ja običavam raditi, da uštedim na znakovima, kroz 2 kroz t. Neke ova varijanta malo zbunjuje, ali evo da imate oba dvije. Neki
i onu krivu znaju napraviti kad smo već kroz toga pa ovo pišu, jel? To bi zapravo dovelo ovaj t gore u brojnik, pa ili zagrade morate staviti ili ovo tu. Evo, nećemo više oko toga. Znači, da maknem točku zarez, samo da vidimo kako će se to ispisati. Ovaj zeta bi trebao biti, dakle, između 0 i 1, kako sam najavio, i dobila se vrijednost 0,625. Što potvrđuje ono što sam najavio, znači da ćemo imati ovaj slučaj i ove formule ćemo moći primijeniti. Dakle, koliko je onda nadvišenje po ovoj tu formuli? Idemo to također ubaciti u skriptu. Dakle, sigma m, to je oznaka za nadvišenje, jednako je 100 puta eksponencijalna funkcija, unutra minus pi puta izračunati zeta kroz drugi korijen sqrt od 1 minus zeta na kvadrat. I iza toga imamo ovaj parametar vrijeme prvog maksimuma, tn. Ovako, stavit ćemo underscore. Kaže pi puta t koji gore imamo kroz drugi korijen iz 1 minus zeta na kvadrat. Dakle, kopirat ću ovaj dio koji sam unio. I ako ponovimo izračun, dobijemo znači da je nadvišenje 8%, a vrijeme maksimuma 4 milisekunde. Evo, to je znači nešto što smo dobili, možemo sad procijeniti temeljem ovoga kakav će biti odziv. Dakle, oscilacija neće biti jako puno, 8% je relativno malo nadvišenje, 4 milisekunde je vrijeme maksimuma i možemo ovako procijeniti da će biti dovoljno 20 milisekundi za simulaciju tog odziva i to ćemo sada ubaciti u Simulink i provjeriti da li su ovi dobiveni rezultati u redu i dalje ćemo analizirati zadatke s rada na vježbi. U zadatku 2.4 imamo unijeti schemu sustava u Simulink. Ovdje je pretpostavka da ste ju nacrtali na papir. Ovdje to nemamo, ali ćemo taj dio preuzeti s predavanja, odnosno ja ću još jedan put odraditi postupak od nule, ali odmah korištenjem Simulinka. Ove parametre ćemo poslije spojiti sa tom schemom, s obzirom da smo koristili do sada skriptu, to ćemo pokazati još jedanput. Ove parametre i sve ove koji su poslije izračunati, mi možemo koristiti u simulacijskoj schemi. Ovdje ću, da nam se ovo više ne ispisuje, staviti točke zarez, jer ćemo više puta pokretati ovu skriptu ili njene dijelove. Pa ćemo se vratiti na Simulink, znači odemo na MATLAB, ovdje gore pokrenite Simulink i novi blank model. A ovdje, dok se to učitava, ćemo se vratiti na onu diferencijalnu jednadžbu drugog reda i nju ćemo implementirati u Simulink kad se ovo učita. Dakle, budite strpljivi. U laboratorijima je trenutno postavljeno 8 GB RAM-a, što znači da treba biti strpljiv, to je dosta granično za MATLAB. Trenutno radimo na nadogradnji u laboratorijima, pa dok to bude funkcionalno, evo, malo pažljivije radite. Kreševi se nažalost nekad događaju, pa budite strpljivi, restartajte po potrebi i korak po korak dalje. Znači, važno je onda i snimati povremeno sami model. Uglavnom, znači, mi moramo izraziti najvišu derivaciju, to smo bili prikazali kao postupak na predavanjima, i ovaj ostatak onda prebacite na drugu stranu, pri tome se mijenja predznak. Znači, ovaj tu dio LC D2UC po DT kvadrat je u biti sastavljen, ako to ovaj ostatak prebacimo na drugu stranu, imamo tri neke komponente. Jel? Pa ću ja stavljati ovdje, kako smo rekli, s obzirom da nam je sustav drugog reda, dva integratora ćemo trebati. Općenito je vrijedilo da broj spremnika energije odgovara
broju integratora. Početni uvjeti su za početak 0. Desnim klikom mogu kopirati pojedine blokove. Znači, ovdje bi trebali imati drugu derivaciju UC-a. Pa ću ja to ovako zapisati. UC dvoderivirano. I malo ćemo ovo povećati da bolje vidite. A mi ovdje imamo, znači, LC D2UC po DT na kvadrat. Dakle, ako ovdje stavimo jedan gain blok i unutra upišemo 1 kroz L kroz C ili 1 kroz u zagradi L puta C, opet malo ovo povećati da se bolje vidi, evo ga, što je unutra, onda ovdje napred imamo koji izraz, dakle ovdje je onda L puta C puta UC dvoderiviran. Znači, kad podijelimo s LC dobijemo drugu derivaciju UC. I ovdje napred, znači sad imamo ovaj kompletan član koji možemo, dakle, vidjeti čemu je jednak. Jednak je sumi tri člana, pa ovdje možete odmah staviti sumator. Ako dvostruki klik napravite na sumator, možete tu postaviti da je i pravokutni oblik, pa ovu vertikalnu liniju izbrisati. Prvi ulaz će biti pozitivan, druga dva negativna, pa možete staviti ovako plus, minus, minus, recimo. Ovo malo promijeniti oblik da bude preglednije. I sad jednostavno možete krenuti slagati, znači na ovo prvo mjesto ide čisti U. Ja sam na predavanjima recimo napravio možda varijantu sa dijeljenjem ove cijele jednadžbe sa LC, pa je izravno bila iskazana druga derivacija tu. Ovo je novi način, kako god vam je lakše, bitno da je ukupno realizirana jednadžba dobra, znači da je dobro implementirana i prenesena na ovu stranu. Dakle, ja ovdje odmah mogu staviti ulazni step blok jer znamo da nam je na ulazu skokovita funkcija. Step time je 0 jer je čisti S od T, samo će biti iznos skoka umjesto jedinice 10, pa odmah to možete u final value upisati. Kasnije ćemo se igrati sa konfiguracijom step blokova. Dakle, tu imamo, znači, na ovoj liniji U, onda minus recimo RC puta DUC po DT. Dakle, jednom kad integriramo drugu derivaciju, ovdje je onda prva derivacija, i ako to pomnožimo sa R puta C, stavimo još jedan gain blok, unutra upišemo R puta C, malo to okrenemo da se vide što je unutra, pomnožimo to s derivacijom i vratimo na negativan ulaz, jer je minus preznak kad prebacimo desno. I još imamo minus UC, to će ići ovako direktno, s tim da ćemo malo ljepše to posložiti dolje. Time je kompletna diferencijalna jednadžba implementirana. Eventualno nam nedostaje tu još jedan osciloskop na UC, dakle scope. Za sad ćemo ostaviti samo jedan ulaz tog osciloskopa i upisat ćemo tu UC. Ovdje svugdje još mogu zbog, pošto je kondenzator veliko C, svugdje ćemo to promijeniti u veliko slovo. I što imamo još kao drugu jednadžbu, znači tu je napon na kondenzatoru koji bi trebali moći snimiti. Ono što još imamo kao zadatak je napraviti ovu schemu na način da se može pročitati i struja, dakle I od T. A ta struja I od T, imamo je gore, je C puta DUC po DT, odnosno C puta derivacija napona. Derivaciju napona kondenzatora imamo na ovom mjestu. I ako stavimo još jedan gain
i unutra upišemo C kao parametar kapacitet kondenzatora, onda ono što zapravo možemo dobiti je, kopiramo ovaj osciloskop, dobijemo i drugi izlaz, a to je struja kondenzatora. Evo, i na taj način, dakle, ako sad snimimo ovu schemu, L02 model, sad smo omogućili da se ova schema može odsimulirati, implementirali smo diferencijalnu jednadžbu iz koje smo van dobili UC i IC, dakle napon kondenzatora i struju strujnog kruga. Dakle, ovo je i IC ujedno, ali i struja cijelog kruga. Ovdje smo je označili sa I, dakle možemo i ostaviti onda i ovdje oznaku da vas ne zbunjuje samo I, iako je jasno da struja prolazi kroz cijeli strujni krug. U radu na vježbi samo ćemo još ostvariti i ove druge zadatke. Znači, moramo upisati vrijeme simulacije. Predvidjeli smo u prethodnim pripremnim zadacima da nam treba 20 milisekundi za vrijeme simulacije. A imamo još tu i jedan parametar koji se zove max step size, kojim možemo osigurati da se tokom simulacije generira barem 10.000 točaka. Ja ću za početak samo simulirati ovako kako je, znači defaultno postavke Simulinka. I vidjet ćete da to neće lijepo izgledati, s obzirom da je defaultno 10 sekundi. I sad tu smo dobili, vidite, nešto, vidi se da se nešto na početku događa, i onda ovdje imamo, ako idete zoomirati u ovakvoj skali, tu se dobivaju ovako dosta nekakvi čudni odzivi. Vidi se da zapravo da je simulacija jako neprecizna i ove tu oscilacije zapravo ne postoje u praksi. U praksi da je ovo lijepo simulirano, u ovih 10 sekundi bi se trebalo dobiti ravna crta. I to vam je, recimo, za početak kad idete, posljedica numeričkih proračuna koji se odvijaju u pozadini Simulinka. Tako da, ovo ću vratiti na autoscale. Preciznost svakako treba povećati. Ako bi samo stavili, recimo, u ovom primjeru da imate najmanje 10.000 točaka, to bi trebalo već osigurati glatki odziv. Kako se to radi? Ako odete u postavke simulacije i ovaj solver, imate tu taj parametar kad proširite solver details max step size. I da bi osigurali barem 10.000 točaka, općenito se ovo tu vrijeme stop time, ako startamo od nula, ja, samo se podijeli sa tih 10.000. Dakle, 10 kroz 10.000, to bi bilo 1 milisekunda. 1, pardon, e-3 zapis u MATLAB-u. Ako bi sad napravili ovdje apply, znači za ovih 10 sekundi bi u simulaciji imali 10.000 točaka. Kako to možete i provjeriti? Ovdje, recimo, imate parametar koji se zove out. Ako njega otvorite, to je simulation output, ili recimo da sad ne idemo, to je nešto što se automatski generira tokom simulacije, to se isto može namjestiti u postavkama, ili možete staviti, recimo to ću vam pokazati, ako želite imati izvor vremena u samoj Simulink schemi, imate blok koji se zove clock i blok koji se zove to workspace, koji služi za definiranje nekih varijabli. Znači, ovaj out koji unutra ćemo zapravo isključiti, stavit ćemo da je to vrijeme t. I s obzirom da vam se ovdje po defaultu ovaj out javlja, onda u postavkama simulacije ga treba isključiti. To je onaj koji smo vidjeli u command window, zato sam se sad odlučio ovo odmah promijeniti. Dakle, imate data import export i tu su ove varijable koje vam se automatski mogu uključiti. To je najbolje sve isključiti i sami si možete odrediti način spremanja varijabli koje su vam potrebne. Pa onda, ako se odlučimo samo na te, dakle, tu možete staviti različite formate spremanja.
Ono što ja najčešće koristim je array, dakle čisto polje vrijednosti koje onda možete kombinirati sa ostalim varijablama i blokovima to workspace i recimo koristiti za crtanje rezultata naredbom plot, što je nešto što ste već radili na predmetu MATLAB. Ako se sad tu vratimo, znači ovdje vidite tu varijablu t koja je iz bloka to workspace došla. Tu vidite da imamo i malo i veliko t, ovaj onaj parametar, ali tu se vidi da je ovaj vektor koji ima 10.014 redaka, jel? Odnosno to je tih 10.000 točaka najmanje koje smo generirali postavljanjem parametra max step size. S druge strane, odziv koji smo dobili sada više nema one tu oscilacije, povećali smo preciznost time, ali i dobili ravnu crtu. Međutim, znamo i dalje da nam ne treba 10 sekundi da vidimo prijelaznu pojavu. Dakle, uvijek je dobro namjestiti simulaciju na način da imate otprilike 2/3 vremena vidljivu prijelaznu pojavu, a onu 1/3 ili barem pola-pola da vidite stacionarno stanje. Znači, ovdje ću uzeti, ako je 20 milisekundi vrijeme simulacije, onda ovdje treba biti još 10.000 točaka, dakle 20 puta 10 na minus 7. Ovdje jednostavno nadodate u odnosu na vrijeme simulacije puta 10 na minus 4 još, pa je onda 3 minus 4, odnosno 3 plus 4 u ovom negativnom smjeru je sedmica. Dakle, sad ćemo na 20 milisekundi vrijeme simulacije imati također najmanje 10.000 točaka, s tim da će se ovaj odziv sada lijepo vidjeti. To je odziv sustava drugog reda koji smo skicirali na ovom whiteboardu, pa ćemo to još jedanput pokazati. I procijenili smo, znači, da je ovo nadvišenje 8% i vrijeme maksimuma je bilo oko 4 milisekunde. I to se ovdje lijepo vidi, znači ako zoomiramo ovaj dio oko maksimuma, 8%, malo više od 8 je bilo, pa je tu 10,8 otprilike i ovdje vidite dole da je vrijeme puta 10 na minus 3, dakle 4 milisekunde. Prema tome možemo zaključiti da je ova simulacija dobro izvedena. Vratite se ovdje na autoscale. Možemo još vidjeti i kako izgleda struja u ovom strujnom krugu. I tu se vidi, dakle, da na početku struja krene rasti dok se nabija kondenzator. Imamo jedan mali dio kad struja promijeni smjer. S obzirom da imamo oscilatoran karakter ovog našeg strujnog kruga, energija se malo preljeva iz zavojnice najprije u kondenzator, pa s obzirom da je kondenzator prešao preko 10 V u nekom trenutku, onda struja nakon toga kratko ide u suprotnom smjeru, dok se sve skupa ne ustabili. Kad se kondenzator nabije na punih 10 V koje imamo na ulazu, struja u tom slučaju prestaje teći u strujnom krugu i pada na nulu. Evo, to je što se tiče ovog zadatka 2.4. U zadatku 2.5, znači, možemo dodati u ovoj schemi blok prijenosne funkcije i kaže upišite parametre prijenosne funkcije, ulaz spojite na isti izvor signala i na istom osciloskopu prikazati kao i odziv napona iz prethodnog zadatka. Možete koristiti MUX blok ili u novim verzijama MATLAB-a to nije potrebno, osciloskop može zapravo predstavljati multiplexor također. Ovo ću malo pomaknuti gore i ovdje ćemo dodati blok prijenosne funkcije ili transfer function. Spaja se na ulaz, isti u. Parametri prijenosne funkcije su, dakle, gore u brojniku imate 1, a u nazivniku L puta C puta S kvadrat. Dakle, koeficijenti prijenosne funkcije se zapisuju samo kao koeficijenti polinoma nazivnika, jel? U ovom primjeru S-ovi se ne pišu, ali brojite. Znači L puta C množi S na kvadrat, ovo tu množi S i slobodni član je jednak jedinici. Znači kad to upišete, i ovo malo ako
proširimo. Evo. Tu vam se ispisuje, ne do duše ovako. Baš lijepo, ali da se odgonetnut, znači da je to LC puta S kvadrat plus RC puta S plus 1. I ovdje, znači ako sad stavimo multiplexor, baš kao što i piše u samom zadatku, ćemo ovo malo pomaknuti još, MUX blok koji ima dva ulaza. Dakle, prvi ulaz ćemo spojiti ovdje gdje je bio i drugi na izlaz prijenosne funkcije. Ako sad simuliramo, tu bi trebali dobiti na istom ovom grafu i odziv prijenosne funkcije. Evo, to je ovo plavo, ono što je zapravo sad nejasno gdje je onda ovaj tu žuti odziv. Pa poklapaju se zapravo savršeno, ovaj plavi je prekrio žuti odziv, evo, čisto da vidite. Ako ovo izbrišem, tu će se pojaviti samo ovaj gornji odziv koji je bio žuti, a plavi iz prijenosne funkcije sad dolje. Ako ga uključimo na ovo tu mjesto i ponovo simuliramo, vidite da plavi odziv prekriva. To samo znači da je ova prijenosna funkcija na potpuno isti način uspjela izmodelirati, odnosno zamijeniti cijeli ovaj dio implementirane diferencijalne jednadžbe. Međutim, sami nedostatak ove prijenosne funkcije ne možemo iz nje izvući kako izgleda struja strujnog kruga. No, postoje drugi načini, mogli smo prijenosnu funkciju struje također izvući vani, pa ju prijenosnom funkcijom definirati. Ono što vam je zapravo bitno izvući iz ove vježbe, da funkcionira i jedan i drugi način. Prijenosne funkcije su nama primarno potrebne kasnije radi sinteze regulacijskih sustava i analize prije toga, a preferiramo kad radimo modeliranje, modelirati sustav sa osnovnim blokovima kako bi imali uvid u ponašanje na ovim različitim mjestima unutar sustava. Isto tako, znači, kao što sam rekao na onim predavanjima prvi put kad smo radili modeliranje, da broj integratora u shemi mora odgovarati redu diferencijalne jednadžbe ili broju spremnika energije, preciznije kako ne bi dolazilo do nekih numeričkih pogrešaka pri simuliranju. Ovdje recimo imamo sada dvostruko od simulirano i modelirano ovaj naš sustav, to je u praksi nepotrebno, samo ćemo inače jedan način koristiti. Ovo je samo bilo za demonstraciju da vidite da i jedno i drugo funkcionira. Što se tiče zadatka 2.6, upravo smo to pokazali. Dakle, u njemu se traži snimanje odziva električnog sustava na promjenu ulaznog napona 2.4. Samo da vidite, 2.4 je ova skokovita promjena ulaznog napona od 10 V u trenutku 0. Parametri koji su zadani, već smo ih unijeli. I to smo malo prije pokazali, da se ti odzivi dobiveni na ovaj način implementacijom diferencijalne jednadžbe i prijenosne funkcije poklapaju. Također poklapaju se i oni iznosi koje smo dobivali u pripremnom dijelu, dakle iznos nadvišenja i vremena prvog maksimuma. U zadatku 2.7 potrebno je promijeniti parametre sustava, odnosno promijeniti konkretno iznos otpora R na dvostruko manji i dvostruko veći iznos i odgovoriti na pitanje kako ta promjena utječe na odziv električnog sustava. Da bi to napravili, vratit ću se natrag na ovu skriptu, ćemo ju ovdje pomaknuti. I znači najprije dvostruko manji iznos, pa ću tu napisati kroz 2, znači to bi bilo 12.5. Ako pokrenemo ovaj tu izračun i otvorimo naš MATLAB. Dakle, ovaj parametar zeta se pri tome dobije da je 0,3, odnosno dvostruko manji iznos, jel? Zato što je ovdje taj R direktno proporcionalan sa zeta. Ako smo dvostruko smanjili, R dvostruko je manji i zeta. Ta vrijednost je zeta i dalje između 0 i 1, odnosno još je manja. I s obzirom da je taj zeta parametar koji govori o prigušenju sustava, manji iznos znači i manje prigušenje tog sustava, odnosno
veće oscilacije. I ako pogledamo kako sad izgleda odziv kad simuliramo ovakav sustav, sve bi trebalo biti reflektirano, znači i napon i struja opet bi trebali se preklapati jer smo koristili ove parametre općenite u schemi. Ovdje moramo autoscale uključiti, tu sad vidimo da se nadvišenje odziva bitno povećalo, a isto tako je vidljivo da imamo više ovih oscilacija. Samo nadvišenje iznosi, tu je vidite 13,55 otprilike, preko 10, jel? Znači ako to podijelite dobije se 1,35, odnosno 35,5% bi bilo to nadvišenje i vrijeme maksimuma se smanjilo, međutim samo vrijeme prelazne pojave, odnosno ovih 20 milisekundi simulacije koje vidimo, ne vidi se baš da je sustav sasvim otišao u ustaljeno stanje, pa bi se to moglo i produljiti ovdje na recimo 30 milisekundi. Gdje vidite, ali tek tu da možemo reći da nema više promjena. Što se tiče onog drugog dijela, ako otpor dvostruko povećamo od nazivne vrijednosti, ponovimo ovaj izračun, u tom slučaju ovaj parametar zeta, ako ga ponovo izračunamo, je 1,25. To je sad iznos koji je veći od 1 i zaočekivati je da bi se onda odziv trebao promijeniti. Znači, sa zeta veći od 1 nadvišenja više ne bi trebalo biti. I tu vidite da odziv ulazi u stacionarno stanje na aperiodski način, odnosno bez oscilacije. Tu neke druge aproksimacije vrijede, odnosno procjene koliko bi trajala prijelazna pojava, no to ćemo obraditi na predavanjima. Ono što je bitno bilo iz ovog zadatka za zaključiti je da jednostavno postoje različite vrste odziva, odnosno različiti načini kako se iz početne točke sustava koja je tipično nula dolazi u neko stacionarno stanje, odnosno radnu točku. Znači, pokrili smo oscilatorni odziv, znači to će biti uobičajeno kad imamo sustave višeg reda, ali isto tako smo vidjeli da isti taj sustav, ako mu promijenite parametre, odnosno povećate prigušenje sustava, a to je otporni element, je prigušni element sustava, jel, ako mu povećate vrijednost, više će se energije disipirati na njemu i sustav posljedično neće imati oscilacije. U zadatku 2.8 uz originalni iznos otpora R potrebno je snimiti odziv na promjenu ulaznog napona koji je malo složeniji, odnosno konkretno uključuje dvije skokovite promjene. To ćemo napraviti uz korištenje jednog bloka step i vrijeme simulacije ćemo produljiti na onaj izvorni T-sim puta 2. Dakle, to će biti 40 milisekundi pa ćemo to odmah podesiti. A u ovom bloku step ćemo dakle napraviti promjenu da osim ovog 10 SOT što smo za sad realizirali na ovaj način, nastupi još jedna skokovita promjena. E sad, kako podesiti da inicijalno, ako simulacija starta od nule, imamo iznos 10 na samom početku, u initial value ćemo to upisati, a u final value, dakle, reći ćemo da u trenutku, znači, skoka T-sim, što je 20 milisekundi, da imamo promjenu od minus 5. Jel? Znači, ovaj tu iznos minus 5S znači da je promjena za minus 5, što znači da konačna vrijednost treba biti 5, jer je sa 10 smo pali na 5. Jel? To je nešto što povezujete sa ovim matematičkim izrazom. Stisnemo apply. Na taj način imamo podešene dvije skokovite promjene u jednom step bloku. Treba samo napomenuti da je uvjet za to da vam simulacija starta od nule, inače ovo tu ne bi vrijedilo. Znači, ako simulacija starta u bilo kojem drugom trenutku osim nula, onda ne bi mogli ovaj 10 SOT na taj način realizirati, jer je uvjet tu da imate skok u nule.
Možemo znači koristiti i drugi način za to da uvedemo blok neke konstantne vrijednosti i koristimo onda da promjena ovog tu bloka step nastupa također u istom trenutku, međutim onda ovaj initial value bi mogli postaviti na iznos 0 i tako dalje. Znači nije sad važno, nama će većinom simulacija startati u nuli, ako vi budete imali potrebu za nečim drugačijim, onda možete iskombinirati ovaj blok konstante da imate ovaj početni dio koji može djelovati u bilo kojem trenutku. Kako izgleda odziv nakon ovog tu? Znači tu je vjerojatno još nam ostalo, tu je aperiodski odziv, vidite, ali međutim zadatak je bio uz originalne parametre to snimiti, pa ćemo se samo vratiti u skriptu i ovo ispraviti natrag na 25, izvršiti tu skriptu, ponoviti simulaciju i tu samo vidite, ali imamo ovaj inicijalni dio koji smo već imali, a u trenutku 20 milisekundi, što je originalno vrijeme simulacije, imamo novu prijelaznu pojavu, znači dolazak na iznos 5 volti, s obzirom da je u trenutku 20 milisekundi bio nalog, jel, da se smanji za 5 volti iznos ulaznog napona. Ako želite, možete staviti na ovaj osciloskop i ulazni napon. Znači možete recimo ovako uzeti s desnim klikom i odvući na osciloskop, na ovaj gornji recimo ulaz. I tu vidite, znači ovo žuto bi bilo ulazni napon u. Promijenili su se sad sve boje, pa pad na 5 volti u trenutku 20 i ovo je reakcija našeg izlaza, odnosno napona kondenzatora. Struju isto tako možete provjeriti, dakle ovo smo već vidjeli, a prilikom smanjenja ulaznog napona struja naravno da onda ide dominantno u negativnom smjeru i opet se kad se kondenzator nabije na 5 volti u konačnici kao što je iznos ulaznog napona struja vraća na 0. U zadatku 2.9 potrebno je napraviti dvije skokovite promjene i dalje uz originalni iznos otpora R. Dvije skokovite dodatno na ovu 10 SOT, što znači da sad više to ne možemo realizirati sa jednim step blokom, nego trebamo koristiti dva step bloka, te naravno s obzirom da je ova druga dodatna skokovita promjena u 2T sim, potrebno je ukupno povećati vrijeme simulacije na 3 originalna T-sim, odnosno 60 milisekundi. Kako implementirati drugi step blok? Pa uz ovaj tu će trebati još, dakle, dodati jedan i njihove izlaze je potrebno sumirati kako bi dobili, znači, oba dva na izlazu. Znači, ovaj u, kako je sad naveden, će zapravo biti ovdje, na ovoj žici. I čisto da vratimo još ovo što smo izbrisali, znači ovdje novi ulazni napon u je sada na ulazu osciloskopa i također na ulazu prijenosne funkcije. Sa space, kad mijenjate ovako veličinu kompletne sheme, onda sa space možete staviti da vam sve stane u jedan prozor. Ovo onda bi trebalo pravilnije označiti kao prvi dio napona, recimo U1, a ovo dole U2. I da bi realizirali, znači, sve tri promjene, za početak ovaj dio ostaje isti. Znači, u trenutku 20 milisekundi ovaj prvi step blok je zaslužen za promjene koje smo imali do sada, znači nema promjene u odnosu na zadatak 2.8. Dodatak je još za 5 volti srušiti ulazni napon u trenutku 40 milisekundi. Dakle, to će za to biti zadužen ovaj ovdje blok. Dakle, svakako u trenutku 40 milisekundi treba napraviti tu promjenu. E sad se postavlja pitanje što je sa početnom vrijednošću, što sa konačnom vrijednošću, s obzirom na to da moramo ostvariti još nekakav dodatak u odnosu na postojeći step blok. Dakle,
S obzirom da je to tako, onda vam za sve dodatne blokove početna vrijednost treba biti 0, a s obzirom da se radi o samo promjeni, ako je 0 početna, onda i promjena odgovara final value, prema tome tu će biti iznos minus 5 kao što je prikazano u izrazu 2.8. Da to provjerite, znači sve skupa treba odsimulirati, zato smo dodali ovaj ulazni napon koji će biti žuti, dakle startali smo s 10, u trenutku 20 milisekundi padamo na 5 volti i u trenutku 40 se vraćamo na inicijalnu nulu i pri tome vidimo kako reagira odziv našeg sustava. Potpuno ima isti valni oblik i iste ove pokazatelje. Od trenutka promjene uvijek imamo nadvišenje od 8%, samo je smjer drugačiji. Dakle, u početku smo imali plus promjenu ulaznog napona, a sad u ova dva slučaja imamo minus. Međutim, kad bi ovo išli računati, tih 8% nadvišenja bi se uvijek dobilo kao iznos od 4 milisekunde u odnosu na ovu točku promjene. Dakle, ovdje bi bilo konkretno 44 milisekunde ako bi to išli zoomirati. To je što se tiče zadatka 2.9. U zadatku 2.10, znači, imamo snimanje odziva nepobuđenog RLC kruga. Šta to znači da je nepobuđen? Da ulazni napon više ne djeluje, odnosno da je jednak nuli. To ćemo jednostavno napraviti tako da sve ove vrijednosti postavimo na nulu. Da sad ovo ne brišem i ovaj drugi ću ostaviti step blok, pa ukupno će napon biti nula. Ako sad odsimuliramo sustav, dakle sve bi trebalo biti na nuli, ravna crta, što jest. Međutim, nas se traži odzive nepobuđenog sustava snimiti, ali uz početni napon na kondenzatoru UC u nuli jednako 5 V. Te dodatno kako bi namjestili početni iznos struje. Što se tiče početnog napona na kondenzatoru, ako imate potrebu snimiti nepobuđeni sustav, početni uvjeti se namještaju na integratorima. Dakle, ovdje imamo integrator kojemu je na izlazu UC, dakle to je ovo što smo do sad snimali, i taj integrator je namijenjen da znači, namjestite početni napon ukoliko je to potrebno. Znači, tu se traži 5 V, ako stavite 5 kao inicijalnu vrijednost i ako pokrenemo simulaciju, trebali bi vidjeti da sa 5 V imamo istitravanje prema nuli, dok je ovaj tu odziv, znači dole, tu se kriju više odziva, dakle imamo i ovaj ulazni napon koji je cijelo vrijeme nula, taj je žuti, i ovaj tu narančasti je zapravo ovaj tu, jer ako je nepobuđeni sustav, dakle ulaz je nula, onda ni prijenosna funkcija na svom izlazu ništa ne može dati. Dakle, prijenosna funkcija ima nedostatak da ne može na jednostavan način, odnosno po definiciji su njoj početni uvjeti postavljeni na nulu i ne možete ju koristiti za snimanje početnih uvjeta. Iako ako otvorite ovaj blok u MATLABu, samo sekundu, da ne, u ovom bloku koji koristimo nemamo mogućnost namještanja tih početnih uvjeta. Postoje naime neki specijalni blokovi u koje se da ugraditi i početno stanje, međutim to mi nećemo raditi jer je prijenosna funkcija se zapravo definira za početne uvjete jednake 0. Tako da zato ovdje imate 0 kao ravnu crtu, a jedini odziv koji smo dobili je ovaj odavde. Što se tiče početne struje, dakle, ona je C dU C/dt, znači imamo je na ovom tu mjestu. Jasno je da je za to onda ovaj integrator zaslužan i tu se namješta zapravo u njemu početna derivacija napona, ako želimo imati tu nekakvu početnu struju. Reći ćemo da, samo da vidite ovdje da je početna struja 0, pa onda zbog početnog uvjeta, odnosno napona na kondenzatoru, i ona zatitra s nule na neki vrijednost, na neku novu vrijednost koja se kontinuirano mijenja i onda u stacionarnom stanju vraća na nulu. Ako hoćemo imati nju kao početnu vrijednost, vratimo početni napon na kondenzatoru na nulu, onda ovdje u ovom integratoru trebate namjestiti odgovarajuću vrijednost. Recimo, ako bi bio 1 amper
u pitanju, onda znači ova tu vrijednost derivacije napona bi trebao biti 1 kroz kapacitet kondenzatora C. Zašto? Zato što se na ovom putu prema struji množi sa C, jel, pa onda bi dobili 1 amper na ovaj način na početku simulacije. To ćemo demonstrirati. Dakle, evo tu, znači ako stavimo autoscale, sa 1 amper ova struja se smanjuje i konačno vraća natrag na nulu, pri čemu i početni napon na kondenzatoru koji je bio nula, onda krene rasti skoro do 10 V i stitrava se natrag na nulu. Dakle, što se dogodilo s tom početnom energijom i u jednom i u drugom slučaju? U prvom slučaju početna energija na kondenzatoru, odnosno pospremljeni naboj, u drugom slučaju početna struja je akumulirana neka magnetska energija u zavojnici. U oba slučaja smo došli na nulu u stacionarnom stanju i sa naponom kondenzatora i sa strujom strujnog kruga, iz razloga jer se sva ta početna energija pospremljena zapravo pretvorila u toplinu na otporniku. I što se tiče zadnjeg zadatka 2.11, snimanje odziva električnog sustava na promjenu ulaznog napona 2.6, doći ćemo do tog dijela. Dakle, to je bio opcionalni zadatak kojeg smo zapravo preskočili, ali pokazat ću samo kako bi to odsimulirali. Znači, sinusna pobuda je zadana, ja ću sad obrisati ovaj dio sa skokovitom, pa ćemo dodati na ulaz blok koji se zove sine wave iz palete Simulink Sources. Amplituda znači je zadana kao 5 V. I još ako otvorite dvostruki klik na ovaj blok, frekvencija u radijanima u sekundi, ovo je sinus omega t, dakle imamo zadano 2000 radijana u sekundi. I sada ste riješili ovaj zadatak kao pripremni u smislu dobivanja nekakvih rezultata, znači tražilo se da odredite iznos amplitude i faznog pomaka napona UC i struje u stacionarnom stanju na ovu promjenu ulaznog napona. Dakle, kolika će biti amplituda napona i struje na izlazu ukoliko na ulazu imamo ovakav signal. Dakle, kako se to rješava? Onaj fazorski račun bi primijenili. Znate da bi trebali koristiti, odnosno računati efektivne vrijednosti napona i struja, odnosno fazne pomake u odnosu na, recimo, ulazni napon. Ako mi pokrenemo simulaciju sad za ovakav tip ulaza, pogledajte što ćemo dobiti. Uzmimo recimo ovaj tu primjer, znači izlaznog napona. Na samom početku vidite da imate nekakva istitravanja. No? I onda uspostavi se nekakvo stacionarno stanje. Što znači stacionarno stanje ako su harmonijske veličine na ulazu? To znači da je amplituda, oscilacija i fazni pomak da se ustabilio. Znači da tu više nema nikakvih promjena. U ovom našem primjeru možemo zaključiti da se to događa nakon nekakvih, ajmo reći, 10 milisekundi. Ono što je još tu vidljivo da imamo odstupanje u ovom plavom i narančastom odzivu, a to je posljedica ovog početnog uvjeta koji imamo postavljeno od zadatka prije, pa ćemo to ukloniti i ponoviti samu simulaciju. I tu sad vidimo preklapanje plavog i narančastog odziva i dovoljno je, znači, pričekati, vidi se možda već ovu treću amplitudu, tu se vidi da je uspostavljeno stabilno stacionarno stanje, odnosno amplituda ovih oscilacija je prigušena u odnosu na 5 V koje imamo na ulazu. Da ste to išli računati, dobili bi da je prigušeno otprilike 4 puta, odnosno ovdje ako simuliramo, odnosno zoomiramo ove tu odzive, možete vidjeti da je iznos ovog maksimuma malo preko 1.25, odnosno 1.28. Isto tako za struju možete naći, ista je priča, samo što je struja, ovdje treba isto pričekati nekoliko ovih maksimuma da se ustabile ta amplituda oscilacija, i pročitali bi da je iznos te struje maksimalni iznos 0, ajmo zoomirati da pročitamo,
Dakle, 0,128. To je nešto što bi dobili proračunom. Ono što ćemo mi zapravo u nastavku predmeta moći napraviti je koristiti takozvani Bodeov diagram za istu tu namjenu, odnosno moći ćemo vidjeti koliko će biti pojačanje amplitude tog, ajmo reći, ulaznog signala na izlazu ukoliko koristimo frekvencijsku karakteristiku. To ću vam kratko demonstrirati. Znači, ako ovdje definiram da mi je prijenosna funkcija G jednako TF, u brojniku imamo jedinicu kao koeficijent pojačanja, a u nazivniku imamo L puta C, R puta C i 1. Ovako, znači zagrade da su ispravno implementirane. Tu dobijemo ovu prijenosnu funkciju sa našim unesenim parametrima i sad ako jednostavno naredbu bode upišemo od G, dobit ćemo taj takozvani Bodeov diagram, koji je zapravo prikaz, tu ćemo malo povećati, stavit ćemo još grid da vidite. Evo, tu znači, to je logaritamska skala, ovdje o tome ćemo još malo detaljnije pričati kasnije, znači frekvencija u radijanima u sekundi, a ovaj prvi graf prikazuje pojačanje amplitude ulaznog signala, a ovaj prikazuje fazni pomak. Znači, na frekvenciji 2000, ovdje imate 1000, dakle 10 na treću, u logaritamskoj skali je ovo 2000, tu se dobilo da je prigušenje minus otprilike 12 decibela, što vam znači u prijevodu, kad budemo radili decibele i apsolutne iznose, to znači 4 puta. 6 decibela će biti 2 puta, 12 decibela 4 puta, pojačanje, odnosno prigušenje i tako dalje. S obzirom da je ovdje minus 12 decibela, to vam je prigušenje od, dakle, 4 puta. Da je plus 12 decibela, bilo bi pojačanje od 4 puta. I pri toj frekvenciji imamo i fazni pomak koji bi dobili proračunom, da ste koristili fazorski račun, od, dakle, kašnjenje imamo ovog napona na kondenzatoru od 140 stupnjeva u odnosu na ulazni napon. I to je, znači, da smo imali prijenosnu funkciju za struju, mogli smo i za nju to napraviti, međutim, to nismo, bitno je samo pokazati da se korištenjem Bodeovog diagrama to isto može napraviti, ali prednost u odnosu na fazorski pristup ili fazorski račun koji ste radili na elektrotehnici je u tome što mi za bilo koju frekvenciju korištenjem Bodeovog diagrama možemo isti zaključak donijeti. Evo, toliko i o primjeni Bodeovog diagrama, odnosno ovom zadatku 2.11. Time je kompletna vježba završena. Ako bude nekakvih naknadnih pitanja, samo se javite. Ako ne, to je to, spremni smo sada i za provjeru prvog ishoda učenja. Srdačan pozdrav!